Gledajte ovo ljudi, kakav spektakl, kakva eksplozija u posljednja 2 sata. Idemo sada kratko pričati malo o psihologiji, o što se točno dogodilo, što se nije dogodilo, što se možda događa, što se ne događa i zašto, zašto ova luda eksplozija i o čemu se ovdje radi. Ostanite za 9 sekundi, nastavljamo i moje obećanje neće dugo trajati, možda 2-3 minute. Veliki, veliki pozdrav svima. Dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu ovdje govorim isključivo svoja vlastita mišljenja, vlastite stavove i ništa se ne smije shvatiti kao financijski ili kripto savjet. Vi za sebe morate uvijek donijeti vaše vlastite odluke prije bilo čega. Ja vam mogu dati samo dva savjeta ovdje. Samo dva. Prvi je da se subscribe-ate ako još niste i drugi je da opalite jedan jedini like na ovaj video i tako ćete puno pomoći u razvoju ovoga kanala. Hvala vam najljepša ispred nas je eksplozija. Pazite ovo. Projekt nije toliko bitan koliko šta se tu sad točno događa da možete malo bolje ispratiti. Ovako, ovo je UNI, Uniswap znači. Uniswap, wow, gledajte koja to je eksplozija. Međutim, nevjerojatne stvari primjećujem. Znači, dva i sata ludilo, ovo ovaj je čart na 30 minuta. Znači, jedan, dva, tri. znači evo ovdje negdje prije dva i sata je bila jedna objava. Međutim, imamo ovdje dva sata prije jedne objave lagano insajdersko trgovanje. Ljudi koji znaju da će nešto biti uskoro, kupuju prije nego što se to nešto objavi. Sad ću vam pokazati ta, točno šta se dogodilo. Uniswap je objavio prije 2,5 sata ovu objavu. Nešto je objave. Get ready for something super. Nikakva najava, nisu rekli o čemu se radi. ništa. Samo neko odbrojavanje. Oni nešto odbrojavaju. I da li vi možete vjerovati da na osnovu tog nekog odbrojavanja Čim su ljudi vidjeli da se nešto odbrojava, 80 i nešto tisuća pregleda, isti tren, ta ekipa koja je vidjela to neko odbrojavanje, su požurili, evo ovdje, u ovom tu trenutku, znači ovdje, točno tu, trpaj. Trpaj zato jer će nešto biti objavljeno. Ja se pitam da li je itko tih ljudi istražio o čemu se radi, šta se događa, Znači, treba nešto istražiti prije nego što doneseš odluku. Ne samo na osnovu, ej, trust me bro, mi ćemo objaviti nešto i to nešto će biti super i ekipa odmah ide trpati. Sad je prošlo, ok, super, sad je prošlo super, cijena je išla gore. Wow, razvalili svi. Međutim, ajmo korak natrag. Ja bi prvo pogledao, ok, šta je prethodilo nekoliko sati prije te objave? Šta su ovi ljudi znali prije nas? Kakve su to povlaštene informacije oni imali? Kako to da je netko ovdje nekih 4,20% bio u profitu, 4,20% gore, znači neko je pogodio, neko je razvalio, taj neko je otišao na minjašnicu, otišao je na trejdanje da bude lakše razumljivo onima koji su možda početnici long, short, on zna da će ići neka vijesti kako će masa reagirat, uplati kladionicu, k'o da se kladite na Hajduk Dinamo, i dogodi se situacija da čart, naravno, ode gore, zato jer ponašanje mase je predvidljivo. Čim su oni objavili, o, 5, 4, 3, 2, 1, braco, trpaj! Nevjerojatne stvari se događaju. Eto, htio sam to podijeliti s vama da vidite malo da sami njuškate, da istražujete i naravno da vas pozovem da pogledate malo što ima novoga na našem portalu i večeras u 8.30 se vidimo u live streamu za Jumbo članove. Pogledajte tu za ostatke i gledamo se uskoro.